Osim o kulturi i nastupu japanskih plesača, na sastanku veleposlanika Masata sa zamjenikom Župana Josipom Miletićem, razgovora je bilo i o gospodarstvu. Poznata je visoka robna razmjena kada je u pitanju jadranska tunjevina, ali svoje mjesto u zemlji izlazećeg sunca pronašla i slavonska... ...grasevina. U many mnogo u Japanu su mnogi probali hrvatska vina. Potrošnja je bila najviša prošle godine. 2025. Hrvatska će nastupiti na svjetskom ekspo sajmu Osaki. To će biti dobra prilika za promovirati hrvatske proizvode, pa tako i grašavinu i ostvariti još bolje izvozne rezultate. In Osaka. Iz Županije su veleposlaniku predstavili gospodarske potencijale regije, istaknuši neke od infrastrukturnih projekata dovršenih nedavno. Regionalni distribucijski centar za voće i povrće koji smo evo posebno istaknuli, s obzirom da je bilo tema i oko proizvoda koje proizvode naši obiteljske poljoprivredna gospodarstva. U svemu tome vidim evo jednu dobru priliku za naše gospodarstvenike, a veleposlanik je pozvao i na aktivnosti na koje ćemo uključiti u narednom periodu i gospodarstvenike. Veleposlanik je posjetio i gradsku upravu. U Kuhačevoj se sastao s gradonačelnikom Ivanom Radićem i zamjenicima. Razgovaralo se o IT sektoru i turizmu. Povezani smo sa Evropom kroz led sa Minhenom, uskoro i kroz led sa Londonom, sa svim hrvatskim gradima na obali, tako da se nadamo i još većem broju dolazaka japanskih turista ovdje u Osijeku, jer kako je i sam veleposlanik istaknuo, japanski turisti vole razgledavati kulturnu baštinu, a mi po tom polju imamo što za ponuditi. Različite teme sastanka u Županiji i gradu dodatno su naglašene i različitim jezikom. Nakon engleskog jezika novinarima se uz pomoć poslovično marljivog pomoćnika koji je sve zapisivao kako ništa ne bi promaklo, veleposlanik obratio na japanskom jeziku Najavio je nastup i Zenano plesnog ansambla koji će predstaviti narodne plesove Okinave u Hrvatskom narodnom kazalištu u 19. sati. Japan ima puno različitih regija i svaka ima svoju kulturu. Mislim da je važno imati ovakav događaj u Osijeku i Slavoniji, jer znam da i u Hrvatskoj, iako nije toliko velika zemlja, postoje različite kulture i tradicije od Slavonije do Dalmacije. U neslužbenom dijelu razgovora pitali smo veleposlanika kako je Japan, posebno u građevinskom sektoru, toliko učinkovit, aludirajući na brojna dugotrajna gradilišta diljem zemlje, kao i sporu obnovu, a on je diplomatski odgovorio kako su Japanci dobri u organizaciji, a Hrvati u improvizaciji.